Hrvatski nogometni klub Rijeka. Šta nam prvo pada na pamet kad to čujemo? Napadačka igra, lijep nogomet, organiziran klub s planom na budućnost, sjajna postava na tribinama. Krivo. Ove sezone Rijeka igra bez uigranih akcija, bez planiranja budućnosti, bez ambicija, bez svojih navijača koje je zahvaljujući Miškoviću i njegovim cijenama ulazca potjerala sa stadiona. Sad, tko je glavni krivac? Sad bi neki odmah proganjali Đalovića i izazivali njegovu smjenu, ali to jednostavno nije logično. Sopić, djelomično kriv. Mišković, da. Sa drastičnim podizanjem cijena ulaznica atmosfera oko kluba se drastično promijenila. Od sjajne atmosfere, nakon isto tako sjajne sezone, atmosfera oko kluba se ukiseljava podizanjem cijena ulaznica. Zna se da su navijači ogromni faktor u uspjehu Rijeke prošle sezone, a bez njih normalno da nije isto igračima. Da nije tih ulaznica sve bi se činilo idilično. Video za predstavljanje dresova, super, najbolji zadnjih par godina. Dobar start u prvenstvu pobjedom protiv Lokomotiva u 4-0, ne baš uvjerljiv prolaz protiv Kornivula, u redu, može se prijeći preko toga. I onda Varaždin, 0-0 nakon kojeg Mišković odmah daje otkaz Sopiću, kao da je samo čekao trenutak da nešto pođe po krivu. I onda dolazi Đalović, druga utakmica protiv Elfsborga, jako loše. U prvoj smo bili bolji još sa Sopićem, da nije crvenog kartona dobili bi Elfsborg i osigurali konferencijsku, ali u redu, imamo drugu šansu u play-off protiv Olimpije, valjda. U međuvremenu dobijamo Istru 4-0 bez igre, ali na kvalitetu i onda savršena utakmica protiv Osijeka na kojoj smo svi vjerovali da možemo proći te Slovence u Ljubljani. Nakon prve utakmice onog penala Olimpije 1-1 gdje smo bili bolji, ali opet nismo uspjeli s pozitivnim rezultatom ići u Ljubljanu, cijelo je lijepo gostovanje, barem se tako činilo. Prvo, poništavanje ulaznica, katastrofalan pristup uprave Olimpije prema Riječanima. Slovenska policija je sve riješila i 2500 riječkih navijača zaputilo se u Ljubljanu. Organizacija policije je super, prije utakmice se sve činilo ok. I onda druga minuta, 1-0 za Olimpiju. Đalović nakon utakmice kaže da im je propala taktika i plan sa predivnim golom. Pa ako misliš u Europu, ako nemaš plan B. I onda redom, 2, 3, 4-0 i onda poluvreme šlagni tortu 5-0 na početku prvog poluvremena. I onda događaj koji je zasjenio cijelu utakmicu, Armada baca baklje na obiteljsku tribinu, baš ono što je njima napravila Torcida 2013. godine. 50 baklje je letilo, pražnje tribine, suzavac, opća katastrofa. Nakon toga se pokušalo rekuperirati. 1-1 sa Dinamom, dobar rezultat, 5000 ljudi na tribinama kao posljedica ljubljanske grozote i Miškov master plan za ulaznice, pobjeda protiv Gorice i Šibenika, prvo mjesto, najbolja obrana u ligi. Onda Hajduk, 0-0, obrana dobra, ali napad dosta loš. Slave, 0-0, trebali su nas i dobiti. Lokomotiva, 2-2, trebali smo gubiti od Lokomotive da bi se nešto pokrenulo. Janković imao 100% šansu, ali nikako nije ulazilo. Sad o kupu ne želim previše pričati, igrali smo u redu, napad je bio ok, ali normalno kad se igra protiv petoligaša. I onda Varaždin, nagra utakmica u HNL-u, valjda od Kozmišova protiv Dinama, 1-1, katastrofa od igre, napad 0. Samo Gališić prolazan, Perica najveći promašaj u povijesti kluba, a u nedjelju igramo u 15 sati sa Istrom, moramo ići na pobjedu s dobrom podrškom naših navijača, pokušaju nakon utakmice napraviti video. Sada idemo na statistike. Na golove, Petrović 1, Smolčić 1, Rukavina 1, Janković 1, Andrić 2, Hođa 2, ali je otišao nakon 1-1 sa Dinamom, Truk 2, ali 3 asistencije, Šimun Butić koji ima jako malu minutažu, a kao velikom talentu mu se treba davati više šanse, 2. Sad čujte ovo, top 3 najbolja strelca Rijeke ove sezone, treće mjesto dijele stoperi Radeljić i Gališić, Ivanović drugi sa 4 pogotka, 3 u ligi, a on je najbolji strelac Rijeke u HNL-u, a otišao je prije 3 mjeseca. I onda Pašalić sa 5 gola, 2 u ligi, 3 u kupu protiv petoligaša i šestoligaša. Mišković ova sezona itekako uspješna, 12 milijuna zarađeno od transfera, 0 potrošeno, ali navijačima nikako. Hajduk i Gattuso rade super, prvi su, Dinamo je napola raspadnut, a Osijek se vraća. Slijedi nam težak raspored u sljedećih nekoliko utakmica, ali moramo pobijediti barem jednu od sljedeće dve, znači ili Istru ili Osijek. To je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se nekom drugom prilikom, nadam se nakon Istre, nadajmo se pobjede.